Reče Gospod svojim učenicima, ovo vam zapovijedam, da ljubite jedni druge, ako vas svijet mrzi, znajte da je mene omrznuo prije vas. Kada biste bili u svijeta, svijet bi svoje ljubio, a kako niste u svijeta, nego vas ja izabrah od svijeta, zato vas mrzi svijet. Opominjite se riječi koju vam rekao, jer nije sluga veći od gospodara svojega. Ako mene goniše, i vas će goniti, ako moju riječ održaše, i vašu će održati. Ali sve će vam ovo činiti zbog imena mojega, jer ne poznaju onoga koji me poslao. Da nisam došao i govorio im, ne bi grijeha imali, a sada izgovora nemaju za grijeh svoj, koji mrzi mene i oca mojega mrzi. Da ne tvori ih među njima djela koja niko drugi nije tvorio, ne bi grijeha imali, a sad su i vidjeli i omrznuli mene i oca mojega. Ali da se ispuni riječ napisana u zakonu njihovu, omrznuše me ni zašto. A kada dođe utješitelj, koga ću vam ja poslati od oca, duh istine koji od oca ishodi, on će svjedočiti za mene i vi ćete svjedočiti, jer ste od početka sa mnom. Ovo sam vam kazao da se ne sablaznite, izgonit će vas i sinagoga, ali dolazi čas kada će svaki ko vas ubije misliti da Bogu. Slava tebi, Gospodi, slava.